Dobar dan, dragi moji učenici. Ja sam Bisera Bajrami, nastavnik razredne nastave, odnosno učiteljica. Od danas ću na ovaj način komunicirati sa svim učenicima koji pohađaju drugi razred. Nadam se da će vam se svideti nove nastavne jedinice koje sam pripremila za vas. Domaće zadaće koje su na kraju svake nastavne jedinice ćete riješiti, slikati i poslati svojim učiteljicama preko Vibera ili na neki drugi način. Počinjemo sa prvom nastavnom jedinicom. Prije nego što pređemo na novu nastavnu jedinicu, razgovarat ćemo malo o igri. Da vidimo šta je to igra. Igra je ogledalo u kom se odražava šta dijete misli, doživljava, osjeća, želi. Šta to dijete postiže kroz igru? Dijete kroz igru, znači, saznaje, uči, otkriva i vježba svoje tijelo i mozak. Na početku ću vam pročitati jedan tekst koji se zove Brief, Bruf, Braf, koji je napisao Gianni Rodari. Igrala se dva dječaka u mirnom dvorištu. Izmišljali su neki naročit čudan jezik da ih niko ne bi razumio. Brief, braf, reče prvi. Braf, brof, odgovori drugi i obojica udare u smije. Na balkonu prvoga sprata sjedio je neki dobri stari čikica i čitao novine. Sa prozora preko puta gledala je baka, ni rđava, ni dobra. Što su samo glupi dječaci, rekla je baka. Ne bih rekao, usprotivio se čikica. Ma nemojte, nećete valjda reći da ste razumjeli šta govore. Naravno, sve sam razumio. Prvi je rekao, što je lijep dan, a drugi je odgovorio, sutra će biti još ljepši. Baka se namrštila, ali nije ništa rekla, jer su dječaci opet počeli razgovor na svom jeziku. Maraski, barabaski, pipirimaski, rekao je prvi. Bruf, odgovorio je drugi i opet obojica udarišu smijeh. Da ih niste i sada razumjeli, rugala se baka. Svakako, sve sam razumio, odgovorio je u smije stari dobri čikica. Prvi je rekao, srećni smo što živimo na ovome svijetu. Drugi je dodao, svijet je čaroban. Je li doista čaroban, upita baka. Brief, bruf, braf, odgovorio je stari dobri čikica. Da pokušamo da analiziramo tekst. Vidimo da su glavni likovi u ovoj priči dva dječaka, baka i čikica. Šta su to radili dječaci? Oni su izmišljali neki čudan jezik u želji da ih niko ne bi razumio. Baka i čikica su komentarisali njihovu igru. Ko ih je razumeo, a ko ne? Čikica ih je razumio, a baka ne. Pretpostavljam da vam se više svidio čikica. Znam i zašto. Zato što je njegov svijet čaroban, kao i svijet dječaka. A bakica sumnja u čarobni svijet. Koju bismo poruku mogli poslati starijima poslije obrade ovog teksta? Poruka bi glasila ovako. Mi, djeca, smo osobe, ljudska bića. Zaslužujemo poštovanje i razumijevanje vas, odraslih. Isto kao što poštujete druge ljude ili jednako kako bi željeli da drugi ljudi poštuju vas. Molim vas, prije nego što uradite domaću zadaću, pročitajte tekst nekoliko puta, zatim završite domaću zadaću i vidimo se sljedeći put.